Drage braniteljice i branitelji i svi ostali gledatelji, dobrodošli u emisiju Hrvatske branitelji u programu Televizije Zapad. U današnjoj emisiji vidjet ćemo prilog sa proslave 32. godišnjice osnivanja 149. Trešnjevačke brigade i promocije monografije o 149. legendarnoj Trešnjevačkoj brigadi. Jedna duša i takva mora biti, u biti je bila tako u ratu, pa takva mora biti nadalje, sve dok smo mi živi, dok možemo tome pričati i pripovijedati. Ali ovo je prekrasni skup i današnji, evo nije okrugla godišnjica, ali opet lepa, respektabilna, puno uzvanika, puno prijatelja, puno prijatelja iz druge brigade, čak evo iz svih zagrebačke, ja moram reći, ipak je ovo bila jedna od zagrebačkih brigada. Srce mi se smiješi koji svi mojim prijateljima i organizatori, moram baš u tom momentu pohvaliti svoje prijatelje, u biti jer bez ovoga više nema vojne hijerarhije, nego možeš nešto obratiti samo na osnovu ljubavi i prijateljstva. Tako da smo pokušali ovim danom okupiti i sve obitelji poginuli, žene koje su sudjelovali, moramo pohvaliti, imali smo oko 10 žena u brigadi. Znači, osim toga, zagrebačke sve brigade koje volimo bratske, jer smo uvijek bili zajedno na terenu, to je 10 zagrebačkih brigada i normalno onaj drugi dio koji je predsjednik uzvanike MORH-a, ministarstva branitelja koje nas svesrdno daju pomoć. Uglavnom, pokušali smo okupiti jednu zajedničku cjelinu da se svi osjećamo kao što smo se osjećali. Evo, 32 godine su iza nas, osnivanja u 10. mjesecu, ako se ne varam, prvi teren. Osnivanje nije, ovo je baš taj dan 14.6. kad je zapovjedništvo grada Zagreba dalo zapovjed da se moraju u onome, možemo reći, polu ilegalnom dijelu organizirati i napraviti personalni dijelovi brigada. Oni su se uspjeli završiti do 14.6.1991. ali nismo mogli spojiti ljudstvo i oružje, jer oružja se zna, nije milo moguće doći, makar je ugroza sa druge strane bilo velike. Kad su pale Samoborska vojarna i Velika Buna, kad je 151. i 153. zauzela taj dio, onda smo mi došli do određenog broja naoružanja, ugroza je bila velika i onda su nas pustili dole na Kupu da obranimo grad Zagreb koji je daleko na 30 km ipak bio. Nema di vas nije bilo, od juga, od kapele, gore, dole, lijevo, desno. Da, mogu reći da neću govoriti u svoje ime, jer u biti ovo, ali naši pripadnici, znači svi 5600 pripadnika koji su bili u brigadi, pokrili smo od Nove Gradiške, Petrinje, Kapele, dečki su 92. njih 150 je završilo u 146. 145. bili su na Dubrovačkom ratištu, bili su u Posavini, tako da jednim dijelom jesmo dali obil kao jedna od 18 pričevnih brigada Hrvatske vojske koji su djelovali u Oluji. Kaj bi još rekli? Pa, nismo, biti, možemo monografiju, ili ćete vi, ili će neko drugi koji je pisao? Ja, u biti, mogu vam reći o monografiji to da su se dva dobra ratna prijatelja odlučila donijeti odluku i na osnovu prvenstveno sjećanja i fotografija su odlučila tu agoniju od 30 godina dovesti kraju i napisati knjigu. Mi smo podsjećava 2000 godine morali kompletno vojnu arhivu, personalno, zdravstveno, operativno predati arhiv Karlovca ili grada ili Varaždin i onda na koncu smo
ostali i bez baza i bez papira. Ali uglavnom, zaslugom gospodina Branka Lerinca, koji ima jedno prekrasno fotografsko pamćenje ratnih dnevnika, oba dvojica smo obnašali jako puno dužnosti u brigadi, tako da smo mogli pokreti taj dio i sve te dijeliće segmente složiti u jednu lijepu priču u skladu sa monografijama zagrebačkih brigada, kojih ima dosta. Mi smo radili odmah od 30 godina, u biti imali smo malo osjećaj da ne izletimo prije, ne mislim 30, jer je bilo jedno vrijeme kad je baš podaci o pripadnicima Hrvatske vojske baš nisu bili poželjni da se objavljuju, pa se časnički, dočasnički spor i vojnici Trešnjaka su odlučili da bude poček. Poček je bio malo predugačan, ali evo ga, i iznjedrili smo jednu knjigu koja je uspjela objediniti u biti ovu ratnu priču, trešnjevačke priče, i da kažem ono što je ponos, Zagreb je dao 1100 poginulih pripadnika, Trešnjevka jednim usmenim putem broji 120, a mi smo uspjeli doći do 60. Trešnjevačke brigade je dala 10. Bilo jedan dan ili bilo 500 dana, ako je čovjek poginuo u Hrvatskoj odori, mi ga se sjećamo i to je taj dan zašto bi željeli, evo da vidimo, ljudi dolaze, veselje nam je od toliko skupu i tu istu priču ćemo malo vrtiti na bini, da asociramo, poslije ćemo probati malo to uščaskanje i kakvu čašicu biti malo se vratiti u stara vremena i uživati u ponosu i slave što smo bili pripadnici oružanih snaga. Ono što moramo znati da je Zagreb dao sve za cijelu Hrvatsku, postrojbe grada Zagreba, branitelji Hrvatske iz grada Zagreba ratovali su po cijeloj lijepoj našoj. Isto tako, Trešnjevka je kvart u kojem je bio veliki mobilizacijski odaziv. Trešnjevka je kvart u kojem ima jako puno branitelja i mi trebamo to poštovati, sjećati se svega onoga dobroga što se desilo u Domovinskom ratu. I evo, uspjeli su jednom, možda se neki se malo pogubili pa stali, međutim, evo, jedna prekrasna monografija je, što isto velika stvar, da se ne zaboravite sve. Apsolutno, godine prolaze, nažalost, mi branitelji postajemo sve stariji. Neki kažu da ono što nije zapisano, da se nije desilo, a desilo se jako puno stvari, pa tako ta sjećanja treba ostaviti za mlađu. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Dame i gospodo, lijepo vas pozdravljam u ime organizacijskog odbora ove proslave osnutka 149. brigade, ujedno i promocije knjige o njezinom ratnom putu. Prije nego što čujemo hrvatsku himnu, lijepo pozdravljam, kao što je red po protokolarnom dijelu, pripadnike, uzvanike koji su došli predstavnike oružanih snaga, gospodina Adanića, predstavljam predstavnike Ministarstva branitelja, gospodina Špiru Janovića, sve ostale predstavnike političke dijela, gradskih četvrti, gradskog dijela koji dolaze iz grada Zagreba, odjel branitelja i ostalih političkih djelatnika sa općine Trešnjevka. Isto tako, u tome dijelu pozdravljamo i želimo pozdraviti, možda jesu prisutni ili su kod kuće, obitelji poginulih pripadnika brigade, žene koje su sudjelovale u obrani domovine, sve predstavnike bratskih brigada zagrebačkih koji su s nama dijele dobro i zlo, uglavnom sve vas koji ste došli i počastili u naš dio. Krenuo bi sad molio sa hrvatskom himnom.
prostorima odrasle su mnoge generacije sportaša koje nam je poznato. Ja ne znam da li koji dio grada u biti ima više sportskih klubova nego što ima Trešnjevka. I u tom momentu, 1991. kao što je uvijek u srcu hrvatskog naroda, ti sportaši, mladići i djevojke presvukli su se, krenule u vojne odore. Trešnjevka sama po sebi, u onome starome ustroju, prije 90. godine, je sudjelovalo u Trešnjevačkoj brigadi. Kroz cijelu Trešnjevačku brigadu prošlo je, i to je ono što je analiza pokazala, 176 časnika, 343 dočasnika i 5100 vojnika. Hrvatska Trešnjevačka brigada iznjedrila je dva hrvatska generala, gospodina Tomislava Družaka i gospodina Krešimira Kašmara, koji je ujedno i bio gospodina Sabola, gospodin 4 pukovnika i 13 bojnika. Već je Branko spomenuo 3 zapovjednika koji su vodili brigadu. Pokojni Petar Rajković, Ivan Marijan Sabo, gospodin koji je tu sa nama. Lijepo ga pozdravimo. Gospodin Ivan Odočić, počinu pukovnika, ali to sad više u ovom dijelu nije bitno. I Ivan Majer Kojić. Nova Gradiška broji, kada čujemo tu riječ, to je strašna, 250 poginulih. 107 pripadnika iz ostalih dijelova Nove Gradiške. 51 poginuli pripadnik sa područja grada Zagreba. Krenemo u Petrinju. Petrinja, gdje je naša potroba bila 93. broji 940 poginulih pripadnika Sisačko-moslovačke područja. Krenuli smo dalje Ogulin. Ogulin ima 125 poginulih pripadnika na području svojeg tijela. To, govorimo li o Bljesku i Oluji, porno područje Zagreb, govori 80 preminulih poginulih do 8.8.95. Borno područje Karlovac broji 33 poginula. To su zastrašujuće priče, da ne govorimo dalje koji su podaci. Tako smo slagali tu priču i zato želim biti ponosan zajedno sa vama na priču da smo bili 1991. 1992. U Novoj Gradišci, da smo spomenica domaćeg dijela. 1992. nakon razvojačivanja 150 naših pripadnika uključilo se je u 144. Sestrinsku, 145. Dubravu, u 153. Veliku Goričku, bili smo na Dubrovačkom i na Posavskom Ratištu. 93. zapadništvo brigade zajedno sa 3. bojnom bilo je u obrani Petrinje, Siska. Ne zaboravimo da u to isto vrijeme je bila borba Hrvatske vojske Medački čep. 94. odvijaju se velike akcije Cincar i ostale priče s one strane bosanskog dijela, gdje Hrvatska vojska kreće i priprema okruženje Knina. 95. ulazimo i prisutni smo od 3.-4. mjeseca, bolje reći 4. na području Male Kapele, kada je 1. svibnja započeo Bljesak i uključujemo se kompletno u Oluju, prebacujemo se s Kapele u Oluju koju sudjelujemo, jedna od 18 pričuvnih brigada Hrvatske vojske koja nam služi na čast. Hoću reći da moramo sami o sebi brinuti i pričati priču koja je malo kasnije, 30 godina, ali je konačno zabilježena i ispričana. Mislim da moramo zahvaliti i sebi, moramo zahvaliti svima nama koji su nas podržavali, moramo zahvaliti našim obiteljima koji su bile doma, zajedno našim majkama u ono vrijeme i našim tuprogama koje su treptale i nestane noći provodile dok smo mi bile na bojištu i vraćali se natrag sa njega. Mislim da svima njema treba reći jedno veliko hvala. Pitanju moje Tešićinke i moji Tešićani. Imali smo jedan veliki sastanak svih župana, svih gradonačelnika i zajednica općina u Slavonskom Brodu sa vladom Republike Hrvatske, gdje se rekapituliralo ono što je učinjeno i planiralo, odnosno predmijevalo ono što će se tek dogoditi. Ja pretpostavljam da je u uvodnom dijelu da su pozdravljeni naši dragi gosti koji su ovdje nazočni,
Ali evo, neka mi bude dopušteno, velika hvala Ministarstvu branitelja, velika hvala dvojici kolega i Špirjanoviću i Nekiću što su došli, što su nam se pridružili i uveličali ovo naše skromno događanje. Naravno, tu je i koliko, mislim, ispred ministarstva generalskog dvora je naš Trešnjevčan i naš general Kašpar. I svi ostali dragi gosti, sad nisam vidio listu pozvanih, odnosno listu odazvanih, ali nemojte mi zamjeriti, znači sve vas srdačno pozdravljam, naravno, prije svega jedino i najviše pripadnice i pripadnike 149. brigade, njihove obitelji, sve drage Trešnjevčanke i Trešnjevčane koji su dali svoj veliki obol u najprije stvaranju, obrani, oslobađanju, a kasnije izgradnji naše lijepe domovine. Mislim da, koliko sam uspio čuti od Nene, u ovom uvodnom dijelu, konačno je i ta naša monografija naše 149. brigade, ugledala svjetlo dana. Dobro je možda što smo ipak prepustili na neki način proteku vremena sjećanja, neka su se sjećanja malo slegla, možda da se monografija radila i prije, možda bi se pisala nekako vruće glave, ovako je ona pisana po meni racionalno, koliko sam ju uspio iščitati, ja priznam, dosta sam ju precizno iščitao, kronološki je jako dobro složena, jako dobro koncipirana, obuhvaćeni su u stvari svi događaji koji su jako bitni za funkcioniranje, odnosno cijeli tijek i rad brigade. Mislim da su isto tako i korektno posložena i imena svih ljudi koji su na bilo koji način sudjelovali u zapovjedništvu, odnosno u cijelom ustroju brigade. Tako da ja se evo ovom dvojicu od srca zahvaljujem i Branku i Neni, jer da nije bilo njih, mi smo svi sitni kotačići mali koji smo im pomagali, ali da nije bilo njih, mi ni danas ne bi imali ovu monografiju 149. brigade. Hvala njima, a to zaslužuju, znači, a tu monografiju su zaslužili svi pripadnici 149. brigade i njihove obitelji, neka ostane ta jedna knjiga sjećanja na ta lijepa i slavna vremena. Ja sam imao tu, ajmo reći, ulogu ili zadaću, da na neki način u samom uvodnom dijelu, kroz neke dvije, tri stranice koliko su mi oni dopustili, probam rekapitulirati u stvari ili posložiti ili prikazati cijelo stanje stvari kako je bilo od znači prvih demokratskih izbora pa sve ono onaj tijek koji je u stvari doveo do u konačnici i formiranja brigade, odnosno njezinog upućivanja na ratište 5.10. kad je ona i krenula službeno u svoj ratni pohod i na svoj ratni pohod. Mislim da sam pokušao, kao što sam rekao i ja, sublimirati u te tri stranice, pa vjerujem da će i to biti možda nekima od vas kada ćete imati tu monografiju u svojim rukama, kada ćete ju čitati, da će vas podsjetiti možda na neka ta vremena samog početka, odnosno prije početka formiranja brigade, odnosno početka stvaranja najprije onih dobrovoljačkih, sjećate se mnogi od vas, nenaoružanih odreda, onda nakon toga dobrovoljačkih naoružanih odreda, stožera, civilne zaštite, narodne zaštite i svih onih drugih akcija i aktivnosti koje su se provodile. Stvarno se mogu reći, makar neki to pokušavaju osporiti, ali prva vojarna u Republici Hrvatskoj, doduše ona je bila mala vojarna, ali sa velikim potencijalom i velikim kapacitetom naoružanja, to je bila naša vojarna u Selskoj, ona je u stvari prvi dan, prva je ona se predala našoj vojsci. Dokaz tome je i to što je general Červenko tada kao sekretarijat, gradskog sekretarijata grada donio od predsjednika Tuđmana dvije boce šampanjca koje smo u stožer našem otvorili. To je bila prva vojarna koja je u Hrvatskoj tada osvojena ili oslobođena, bolje rečeno. A u toj vojarni je bilo 25 teških haubica 203 mm koje su bile kompletne, koje su bile spremne. One su doduše od strane tadašnji generalštaba prodane Republici Libiji i one su već bile konzervirane i spremne za transport u Libiju, međutim eto nije se taj put i taj transport dogodio. One su doduše bile oštećene u dijelu, ne oštećene, nego su ipak otuđili i nisu nam dozvolili da one budu u startu upotrebljive, jer su svi zatvarači bili u stvari, odnosno nije bilo zatvarača. Ali smo eto tako, isto tako, zahvaljujući nekakvim našim kanalima uspjeli naći jedan pokvareni i onda na temelju tog pokvarenog su počeli se raditi po kalupu novi i te haubice 203 mm, čudo jedno veliko,
su onda distribuirane diljem Hrvatske i osjetilo se to kao jedan moralni, jedna snaga koja se nova pojavila našim braniteljima koji su bili na terenu praktički goloruki u odnosu na jednu silu koja je tada treća sila, vojna sila u Europi, koja je u stvari htjela uništiti, poništiti sve ono što je hrvatski narod sanjao pa stotinama godina, evo tisuću godina koliko smo sanjali ovu slobodnu državu koju danas imamo. Evo, ja hvala, ja vam se zahvaljujem, nemojte mi zamjeriti ovoga što sam kasnio, doista nije ni običaj, ni namjera, ali evo, dogodilo se ovaj puta, obećavam sljedeći put neće. Hvala vam. Poštovani skupe i dragi suborci, pripala me čast da vas pozdravim u ime Hrvatskog generalskog zbora i u ime predsjednika Marinka Krešića koji je spriječen i ispričava se, ali vas od srca pozdravim. Na ovoj i čestitam vam u ime Hrvatskog generalskog zbora i njega na 32. obljetnici završetka ustroja brigade i na ovoj promociji monografije naše brigade. Ta čast je tim veća jer vas pozdravljam i kao jedan od vas, kao pripadnik 149. brigade 1991. godine i 1992. Svi mi znamo, grad Zagreb nije bio direktno zahvaćen Domovinskim ratom, no uvelike je sudjelovao gotovo svim ratnim zbivanjima. Grad Zagreb bio je mjesto odlučivanja o svim važnim aspektima obrane Republike Hrvatske, te značajna logistička i psihološka podrška hrvatskim vojnim snagama. Veliki broj stanovnika grada Zagreba sudjelovao je u ratu na brojne načine. Odlaskom na bojište, šaljući pomoć na zaraćena područja, pomažući u bolnicama, zbrinjavanjem izbjeglica i prognanika. Krajem 1991. godine Zagreb je bio mjesto iz kojeg je najviše postrojbi organizirano na hrvatskim ratištima. 16 pričuvnih brigada ustrojeno u Zagrebu, a kroz njih je tijekom Domovinskog rata prošlo skoro 70.000 branitelja. Na moj i naš ponos i trešnjev koja je dala svoj konkretan doprinos Domovinskom ratu. Najviše kroz 149. brigadu, ali i kroz brojne naše sugrađane u drugim postrojbama širom Hrvatske. Povjesnicu brigade smo čuli, i pa to neću ponavljati ni imena, mislio sam poginulih, isto su spomenuti. Svima njima, pogotovo ovima smrtno stradalima, pripada naša trajna zahvalnost. Pripada zahvalnost i svima ranjenima. Onima koji su nas u međuvremenu napustili, a u stvari i svima nama koji smo danas koliko toliko aktivni, jer svi mi sudionici Domovinskog rata, koji smo ga proveli kraće ili dulje u vojničkim čizmama, ne samo da smo 32 godine stariji, nego smo isto na svoj način stradali. Zahvalnost pripada i zapovjednicima brigade, njih ću ponoviti, Rajkoviću, Sabolu, Odrčiću i Majeru, ali i drugima koji su uspješno zapovjedali. Niko nije spomenuo prije, pa ću ja sada, to dopustite mi, da zahvalnost pripada i prvom hrvatskom predsjedniku, dr. Franji Tuđmanu, koji nas je predvodio u vrijeme Domovinskog rata. Danas je poseban dan i zato jer smo nakon 32 godine od osnutka konačno dobili i monografiju brigade i na tome čestitam svima koji su pridonijeli njezinom nastanku, a posebno autorima Lirincu i Blaževcu. Uz našu zastavu, koja se nosi i ponosno vije uz zastave ostalih postrojbi na svim većim smotrama oružanih snaga, i ova monografija bit će trajni spomenik jedne junačke generacije i jednog jedinstvenog trenutka trešnjevačke, zagrebačke i ukupne hrvatske povijesti. Na kraju, bez namjere dociranja i ne ulazeći u razloge i bez prozivanja, dopustite mi da na kraju konstatiram da je zažaliti što zlokobni virus rascijepa unutar jednog tijela nije mimo išao iz 149. brigade. I vanjski i unutarnji neprijatelj slobodne i samostalne Hrvatske triumfira, jer kroz sve te rascijepe izravno udara na Domovinski rat. A baš je to jedinstvo dovelo do stvaranja toliko čekane vlastite države. Država nam možda i nije onako kako smo 90-ih sanjali, ali je naša i na svaki način se moramo boriti da postane bolja, pravednija, uspješnija. Mi smo svoje napravili, a sada je na idućim generacijama da nastave našim putem. Čestitam još jednom vaš i naš jubilej i čestitam na monografiji uz poklič neka nam živi vječno jedina i naša Hrvatska.
Bila je ova emisija Hrvatski branitelji, a svim pripadnicima 149. čestitamo još jednom. Ostanite zdravi.